I je li kao što se nama bi bilo cijepanje te jedinstvene nabave na nas? A mislim, već sam komentirao to na gradskoj skupštini, tako da, mislim, malo mi to, ne znam, evo što da kažem. Kad dolazi od nekoga koji je zastupnik, zastupnica stranke Milan Bandić 365, se navodi da su podnesene kaznene prijave radi namještanja javne nabave u gospodarenju otpadom, to je ono stvarno apsurdno pomalo. Tako da u tom smislu naravno da je sve naravno nikakve bilo, nije bilo nepravilnosti, dapače. Nakon 15 godina što je izgrađeno skladište Sabin operativni centar SOC na području Jakuševca u sklopu tog cijelog odlagališta, ajmo to tako reći, 15 godina se nije stavilo u funkciju. I uspjeli smo u nekoliko mjeseci ishoditi sve dozvole da sad više nema niti potrebe ni za najam skladišta privatnog poduzeća, nego sad postoji konačno gradsko, u tom smislu skladište privremeno za dolazni otpad i druge vrste otpada i nema potrebe više nikakve suradnje sa privatnim poduzećima. Ali jasno što se tiče suradnje sa privatnim poduzećima, baš što se tiče dolaznog otpada smo rekli da nećemo više puno potrošiti na to i to tako je i bilo. Znači sve perspektive, kao što sam rekao, trebalo bi drobilica doći u vašem grada ovaj mjesec, isto tako ishođenje svih dozvola, više nema potrebe ni za privremeni najam vezan za skladišta i cijeli taj sustav pod dolaznog otpada će se gospodariti od strane gradskih poduzeća i time će samo nastati ušteda od 50 milijuna kuna.